sam Sanja. Ja sam Sara. Ja sam Lara. Ja sam Lea. Ja sam Dora. Mi smo studentice dizajna obuće. U području obućarstva na fakultetu obrazuju se studenti u dva smjera. Obućarska tehnologija i dizajn obuće. Smjer novijeg datuma od 2007. godine egzistira na ovom fakultetu. Uz opće obrazovne sadržaje nužne za akademsku razinu preddiplomskog studija, program dizajn obuće nudi niz sadržaja iz obućarske struke kao što su obućarska tehnologija, tehnologija izrade obuće, konstrukcija, modeliranje, anatomija stopala, svojstva materijala do ekologije. Za oblikovanje bilo kojeg predmeta, pa tako i obuće cipele, uz stručne sadržaje izuzetno su važni i dizajnerske, odnosno oblikovne kompetencije. Stoga u okviru studija veliki niz sadržaja pokriva dizajnerska promišljanja o stvaranju, oblikovanju, od razvoja modela, inspiracije, preko oblikovanja do konačne realizacije prototipa uzorka modela. Kolege iz stručnog studija dizajn obuće povezuju stručna i teoretska znanja u smislu da udružuju umjetnost, tehnologije i obrt u oblikovanje cjelokupnog produkta. No na papiru svaka ideja može izgledati fantastično, izrazito, likovno, dobro, estetski predstavljena, no u konačnici je izuzetno važno da znaju kako tu ideju i da li ju mogu prevesti u stvarni, funkcionalni, upotrebljivi proizvod. Jedna od specifičnosti preddiplomskih stručnih studija, a ujedno bih rekla i prednost, je to što studenti na 3. godini obavljaju stručnu praksu u tvornicama obuće. U zadnjem semestru, 6. semestru, studenti biraju temu, područje rada, stoga mogu tijekom stručne prakse istražiti odabranu temu, pripremiti od ideje do realizacije i realizirati gotovi prototip ili uzorak modela, te u konačnom završnom stručnom radu uz teoretski dio imati i praktičan završni rad. Ja sam Teja Krišković, inženjer sam obućarske tehnologije, radim u tvornici obuće Ivančica u sektoru razvoja proizvoda. Ujedno sam i mentor studentima Tekstilno-tehnološkog fakulteta u Varaždinu koji dolaze obaviti praksu u tvornici. Kroz stručnu praksu studenti prolaze sve sektore u proizvodnji. Važno je napomenuti kod njihove izrade, njihovih završnih radova, oni sami izrađuju svoje završne radove na Procam Dimensions, odnosno programu gdje dizajniraju 2D svoje modele koji se kasnije izrađuju u proizvodnji, znači kroz šivaonu prolaze i montažu.
U sjeverozapadnoj Hrvatskoj postoji veći broj tvornica obuće i zahvaljujući dobroj suradnji, ujedno bi zahvalila upravi, direktorima, mentorima i svim stručnjacima timova iz tvornica obuće, što uvijek prihvaćaju studente na stručnu praksu. Kao što sam i navela, jedna od prednosti stručnog studija je ta stručna praksa, ali isto tako ovaj smjer dizajn obuće ima i neke nedostatke, a to je manji broj studenata. No manje grupe studenata imaju i veliki broj prednosti. Jedna od prednosti je mogućnost personaliziranog, individualiziranog, gotovo možemo reći mentoriranog pristupa svakom studentu, a u konačnici velika prednost ovog studija je da svi naši studenti i prije nego završe mogu imati osigurano radno mjesto. Kroz sve i praktične i teoretske sadržaje osposobljavaju se studenti da na kraju stručnog studija mogu samostalno predstaviti se određenom poslodavcu ili prijaviti na natječaj na način da prikažu sve svoje kompetencije i stečene ishode. Što znači od početnih skica, bilo rukom u različitim likovnim tehnikama, kroz digitalne crteže u računalnim programima, vještina koja je danas nezaobilazna i nužna u svim područjima, pa isto tako i u obućarskoj struci. Nakon usavršavanja ručne izrade početnih skica, upoznajemo se sa digitalnom vektorskom grafikom Inkscape. Poznavanje rada u grafičkim programima izuzetno je korisna vještina jer ubrzava proces crtanja, razrade i korekcije radova za modele. Program nam omogućuje detaljnu razradu skica, modnih crteža u boji te projektnih crteža koji su nam potrebni za kasniju realizaciju modela. Cilj svih sadržaja koje studenti prolaze na fakultetu, od stručnih, teoretskih, praktičnih, je da ih se pripremi za danas, rekla bi, izuzetno dinamično i možda vrlo zahtjevno tržište rada. Kao jedan od primjera na koji se to pokušava, navela bih zadatak na kolegiju likovno oblikovanje obuće, kolegij koji studenti slušaju na posljednjoj 3. godini, a koji se sastoji od prijave na jedan natječaj. Fakultet nam nudi mogućnosti suradnje i uključivanja u različite projekte. Tako trenutno sudjelujemo u projektu izrade obuće za operu Životinjska farma u suradnji sa kolegama iz Zagreba koji rade kostime i voditeljem projekta Muzičkom akademijom. Zadatak nam je bio osmisliti, konstruirati i izraditi obuću po mjeri za svakog glavnog lika. Prvo s čim smo se trebali pozabaviti je bilo proučavanjem karakteristika svakog lika kako bi mogli njegovu ulogu i emocije prenijeti u obuću. Najbolje ideje prenijeli smo kroz jedan kreativan proces u skice. Koncept dizajn prikazuje nam ishodište ideje te materijale. Kasnije se izrađuje projektni crtež koji nam pobliže opisuje način izrade i tehnološke upute za izradu modela. Pošto se radi o izradi obuće po mjeri, svakom smo liku uzimali ocrt stopala te prema tome birali odgovarajuće kalupe. Prvi model je visoka čižma za glavnog lika Moli koji predstavlja kobilu, pa smo sukladno tome dodali visoki potplat u obliku kopita i krzno u prednjem dijelu. Za lik prasca, koji je još uvijek u izradi, odlučili smo se za jednostavniji kroj te dodatak u prednjem dijelu koji stilizirano prikazuje papak. Iako je obuća samo jedan dio kostimografije, njezina izrada je izrazito teška te iziskuje različite vještine ručnog rada. Rješavajući taj projektni zadatak koji je izuzetno kompleksan, studenti se na neki način i pripremaju da se predstave budućim poslodavcima. Od osobnog pristupa, od nekakve prezentacijske mape, od kreativnih i umjetničkih kompetencija koje su vidljive kroz crteže, od nekakve kreativnosti koja se može iščitati iz koncept dizajna do nekakve funkcionalne, oblikovne, stvaralačke sposobnosti koje se vide u projektnim crtežima budućih realiziranih modela prema natječaju. Cipela, osim što mora dobro izgledati, privući pozornost budućeg konzumenta, kupca, mora biti i udobna, što znamo svi sami iz osobnog iskustva. Kada probamo neku cipelu, znamo da li odgovara našim potrebama ili ne. Zbog toga i studenti uz sve te umjetničke, oblikovne, dizajnerske predmete
imaju i kolegije u kojima uče o anatomiji stopala, ergonomiji, modeliranju, konstrukciji i sve elemente koji su važni da bi u konačnici dobili cipelu koja uz estetski izgled zadovoljava i funkcionalne i ekonomske kriterije. Ako gledamo sam proces oblikovanja i realizacije obuće i usporedimo sa prethodnim razdobljima kroz povijest, u samoj realizaciji osim tehnologije postupak počevši od kalupa, da li je to personalizirano uzimanje mjera i tako dalje, nije imao velike promjene, što je razumljivo. Anatomija stopala kao takva veže i uvjetuje osnovne početne ideje, razvoj i primjenu, odnosno funkcionalnost. No, ono što je izuzetno važno kod dizajnera obuće, da se kroz obrazovanje nauči rješavati probleme. Jer u samoj proizvodnji crtež, skica može biti fantastična, ali ako dizajner ne poznaje tehnologiju, konstrukciju, modeliranje, ne poznaje strojeve na kojima se to izrađuje, u konačnici rezultat ne mora biti tako savršen kao što izgleda na samom crtežu.